Dobar dan svima, dobrodošli u novi video koji snima ja, Veseli dječak. Danas ćemo raditi jedan malo drugačiji tip videa, Q&A. Prije samog početka, zamolio bih vas ako vam se video svidio stavite like, komentar kako vam se svidjelo, podijelite ga i pretplatite se na kanal. Neki ljudi su me zamolili za pozdrave, tako da sad mogu reći prije nego što krenemo na sama pitanja. Pozdrav za Zvonimira, Katarinu, Emu, Josipu, Anu i ostalu ekipu, kao i za sve koji gledaju ovaj video. Na kraju krajeva ostanite uz ovaj video da saznate nešto više o meni i da prisustvujete jedno zanimljivo Q&A. Pa krenimo. Q&A. Idemo vidjeti pitanja. Prvo pitanje, evo vidite i vi pitanja, jeli? Da. Prvo pitanje. Koji YouTuber ti je dao inspiraciju da počneš snimanje na JT? Isto tako, to je pitao korisnik Siromašni bogataši ili ti Janko JT Kraljina, a slično pitanje postavio i Germany Gavin. Pa moram reći, pa niko mi nije zapravo dao neku inspiraciju za snimanje. U stvari, kako da to kažem, ja sam i prije gledao razne videe pa mi se nekako učinilo zanimljivim vidjeti to možda. Uglavnom gledao sam video od nekih YouTubera koji sad gledam. Da. Drugo pitanje, to je treće, ali drugo po sve skupa. Najfilm. Koji je meni najbolji film? Pa ne znam. Svakako draži filma mi spada Sam u kući, božićni serijal, a također i Harry Potter filmovi. Pa ima još nekih zanimljivih, sada ne mogu reći baš. Uglavnom ta dva serijala su mi nekako najbolje. Koji ti je najbolji sport? Pa dobro pitanje, ne znam. Nogomet mi je zanimljiv, stolni tenis, kojeg igram dosta ovako, ne znam, to dvojatno. Neka pitanja odgovaram, neka ne. Lorenzo Lamati, jel stvarno? Extreme Gabe video spitao je kad je face reveal, na to ti mogu odgovoriti odmah nikad. Najvjerojatnije. U svakom slučaju, uskoro sigurno. Nemamo više baterije. Sljedeće pitanje pitao je LPS Animals TV. Postavljao je 4 pitanja, ja ću odgovoriti na 3. Najdraža boja? Crvena ili zelena, u svakom slučaju, vjerojatno crvena. Najdraža životinja? Mačka, lisica? Vjerojatno mačka. Hoće li biti još zanimljivosti o životinjama? Pa možda bude, nikad se ne zna, vjerojatno da. Anti26, pitanje, koja ti je najdraža igrica? Gledaj, ja ne igram baš igrice osobno. Pa ne znam. Nekad sam igrao igrice od miniklipa, one nogomet, bilja i to 8 Ball Pool i to miniklip, to su možda najbolje igrice. Ili milijunaš. Koji je tvoj hobi? Kao što sam prije rekao, stolni tenis. I mislim da imamo još jedno pitanje. Da. Crazy Gaming i njegova šaša pitanje. Kad će kraj videa? Ne znam, vjerojatno uskoro. Jer, kao što je činjenica, pitanja smo iskoristili već jedno 4 minute i 12 sekundi, evo snimamo. Tako da to bi za danas bilo to. Mislim da će biti najbolje da sad lagano prekinemo Q&A jer nemamo više pitanja. Uskoro ide novi video, naravno. Znači, kao što sam rekao, pozdrav za svih, to sam nešto sam mislila. Ako vam se svidio video, zašto je ovo sad mutno? Ako vam se svidio video, stavite like, komentar, podijelite video, pretplatite se i tako to. A do sljedećeg
videa koji će vjerojatno izaći idući petak, kako ne prije. Da, hvala mi na 168 pretplatnika. Do sljedećeg videa, za svih veliki pozdrav. To je bilo to. Bok!